Isus je 6 dana prije Pashe stigao u Betaniju gdje je živio onaj Lazar što ga je digao iz mrtvih. Prirede mu večeru. Marta je posluživala, Lazar je sjedio s njim za stolom. Tada Marija uzme posudu skupocjene nardove masti, pomaže Isusu noge i otre ih svojom kosom. Sva se kuća ispuni mirisom masti. Ali Juda Iskariotski, jedan od Isusovih učenika, koji ga je poslije izdao, reče: trebalo je mast prodati za 300 denara, te novac podijeliti sirotinji. Nije to rekao zato što je mario za siromahe, nego zato što bijaše kradljivac koji je držao kesu i uzimao što se u nju stavljalo. Isus mu odgovori: pusti je. To je učinila da me pripremi za ukop. Siromaha će uvijek biti među vama, a ja neću zauvijek s vama ostati. Mnogi Jevreji, kad su čuli da je Isus tu, dođu da bi vidjeli ne samo njega, nego i Lazara, kojeg je Isus digao iz mrtvih. Tada svećenički glavari odluče da ubiju i Lazara, jer su zbog njega mnogi Jevreji odlazili od njih i vjerovali u Isusa. Sutradan se pročulo da Isus odlazi u Jerusalem, pa veliko mnoštvo, okupljeno zbog Pashe, uzme palmine grane i pođe mu u susret kličući: Hosana, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, car Izraelov. Isus pronađe mlado magare i sjedne na njega, kao što je pisano: ne boj se, kćeri Zionska, evo dolazi tvoj car jašući na magaretu. Njegovi učenici tada još nisu to shvatali, ali kada se Isus proslavio, sjetili su se da je to bilo o njemu pisano i da su mu baš to uradili. Ljudi koji su vidjeli kako je Isus pozvao Lazara iz groba i kako ga je digao iz mrtvih, svjedočili su o tome drugima. U susret mu izađe silno mnoštvo ljudi jer su čuli za to čudo. Tada farizeji rekoše: ništa nismo uradili, pogledajte, svi odlaze za njim. Neki Grci koji su došli na svetkovinu Pashe priđu Filipu, koji je bio iz Becajde u Galileji, pa mu rekoše: Gospodine, htjeli bismo vidjeti Isusa. Filip je to prenio Andriji, a onda su skupa otišli da kažu Isusu. Isus reče: došlo je vrijeme da se proslavi Sin čovječiji. Zaista vam kažem, ukoliko pšenično zrno koje padne u tlo ne umre, ostaje samo. Umre li naprotiv, donijet će mnogo roda. Ko voli svoj život, izgubit će ga, a ko prezre život na ovome svijetu, sačuvat će ga za vječni život. Ko hoće služiti meni, mora doći i slijediti me, jer moje sluge treba da budu tamo gdje sam ja, a ko mi služi, moj će ga Otac poštivati. Sad mi je duša potresena, no zar da Oca molim: Oče, spasi me od ovoga časa, a zbog toga sam i došao. Oče, proslavi svoje ime. Tada se začuje glas s neba: već sam ga proslavio i opet ću ga proslaviti. Kad je to čuo narod, neki kažu da je zagrmjelo, dok su drugi tvrdili da je Isusu progovorio anđeo. Tada im Isus reče: glas je došao radi vas, a ne radi mene. Sada dolazi sud ovome svijetu. Sad će vladar ovoga svijeta biti izbačen. A kad ja budem uzdignut sa zemlje, sve ću ljude privući sebi.
To je rekao da istakne kakvom će smrću umrijeti. Narod se zaprepastio. Iz zakona smo saznali da će Mesija zauvijek živjeti. Zašto govoriš da sin čovječiji mora biti uzdignut? Ko je taj sin čovječiji? Isus im odgovori: još malo je svjetlo s vama. Hodajte dok još imate svjetlo, da vas ne obuzme tama. Ko u tami hoda ne vidi kamo ide. Vjerujte u svjetlo dok ga još imate, da budete djecom svjetla. Nakon toga Isus ode i sakrije se od njih. Pa ipak, unatoč svim čudima koja je pred njima učinio, ovi nisu vjerovali u njega, da bi se ispunila riječ vjerovjesnika Izaije koja kaže: Gospode, ko je povjerovao našim riječima? Kome se objavila snaga Gospodnja? Nisu mogli vjerovati, jer je Izaija također rekao: on im je zaslijepio oči i skamenio srca, tako da očima ne vide, srcem ne razumiju, da se ne obrate i da ih izliječi. To je rekao Izaija, koji je vidio njegovu slavu i o njemu govorio. Ipak su i mnogi poglavari vjerovali u Isusa, ali to nisu priznavali, da ih farizeji ne isključi iz sinagoge. Ljudska im je slava bila draža od Božije slavi. Isus poviče: ko vjeruje u mene, ne vjeruje toliko u mene, nego u onoga koji me poslao. Ko vidi mene, vidi onoga koji me je poslao. Ja svjetlo došao sam na svijet, da svi koji u mene vjeruju ne ostanu više u tami. Čuje li ko moje riječi, a ne posluša ih? Neću mu ja suditi, jer ja sam došao spasiti svijet, a ne osuditi ga. Ko me odbaci i ne primi moje riječi, imat će svojeg sudiju. U posljednji će mu dan suditi riječ koju sam objavljivao. Jer ja nisam govorio sam od sebe, nego vam kazivah ono što mi je zapovjedio Otac koji me poslao. Znam da je njegova zapovjed vječni život, i kad vam govorim, govorim vam ono što je meni rekao Otac.